Prvi put u povijesti u Europskom parlamentu s 448 glasova za, 197 protiv i 48 suzdržanih, Mađarska je postala prva članica Unije koji bi se mogao aktivirati članak 7. i time oduzeti pravo glasa u Europskom vijeću. Sekundu nakon prebrojavanja glasova veselje zastupnice Zelenih iz Nizozemske, koja je sastavila izvješće u kojem se Mađarska optužuje za protuimigrantsku politiku. Reakciju iz Budimpešte nije trebalo dugo čekati. Današnja odluka nije ništa drugo nego sitna osveta promigrantskih političara Mađarskoj. Odluka je donesena na prijevaran način i protivno svim relevantnim pravilima iz ugovora o Europskoj uniji. Mađarska je najavila kako će tražiti pravne načine da pobije odluku, a hrvatski europarlamentarci glasovali su različito. Prije svega riječ je o potpori europskim vrijednostima koje Viktor Orban svojom politikom zapravo već godinama krši. To je naravno konstatirano ne na temelju nekakve političke grube stranačke ocjene, nego se izvještaj temelji upravo na podacima Ujedinjenih naroda, OECD-a i drugih relevantnih međunarodnih organizacija. Ta mjera pokretanja članka 7 je zaista najzadnja mjera koja se može iskoristiti da bi se nekoj zemlji uskratilo pravo odlučivanja u vijeću. Iz toga smo mi u ovom trenutku se odlučili glasovati protiv ovog izvješća, a vodeći računa da je Mađarska naša susjedna prijateljska zemlja i da želimo dalje gajiti dobre relacije.